Predvorja i hodnici prvo su što vidimo pri ulasku u kuće ili stanove. Kako promijeniti izgled ulaznog prostora promjenom izgleda ormarića, saznajte u prilogu Uradi sam. Danas je na redu jedan atipični Uradi sam, a to je promjena izgleda ulaznog ormarića. Crveni ormarić uz raskošnu crno-bijelu tapetu djeluje pomalo prenapadno i ne uklapa se u ostatak interijera. Osim što treba biti funkcionalan, ulazni prostor ogledalo je doma i nagovještava stil uređenja ostatka prostora. Za slučaj da niste zadovoljni izgledom svog ulaznog prostora ili hodnika, ponekad su i male izmjene dovoljne kako bi dobio potpuno novi izgled. Sve potrebno za preuređenje pronašli smo u Bauhausu. Za izvedbu će nam trebati ploče izrezane na mjeru, okovi, vici, ručkice, folija, akubušilica, svrdlo 35 mm. Prije svega potrebno je skinuti stare fronte. Na nove ćemo pomoću svrdla i vijaka postaviti okove. Nakon što smo izmjerili pozicije i postavili okove, postavljamo nove fronte koje smo na mjeru dali izrezati i kantirati u Bauhausu. Promjena iz crvene u crnu svakako će biti uočljiva. Za potpuni izgled zamijenili smo i tapetu. Budući da se mijenjaju samo fronte preko preostalih crvenih dijelova, bit će potrebno zalijepiti foliju kako bismo ujednačili izgled ormarića. Nadamo se da smo vas ovim primjerom inspirirali da i sami, ako ste njime nezadovoljni, promijenite izgled svog ulaznog prostora ili hodnika. Detaljnije upute o promjeni izgleda ulaznog ormarića pronađite na portalu InDesign, a za nove ideje i inspiracije pratite nas na našim društvenim mrežama.